Idemo sada u Bosnu i Hercegovinu, odnosno vraćamo se u Bosnu i Hercegovinu, idemo u Orašje gdje nas čeka naš Matijas koji ima i gosta. Matijas, još jednom dobro jutro i lijep pozdrav tebi i tvom gostu. Evo još jednom dobro jutro vama i svim našim gledateljima. Međunarodni je dan muzeja, pa se mi iz toga nalazimo u muzeju Franjevačkog samostana Vrata Bosne u Tolisi. Moj gost ovoga jutra je VD ravnatelj muzeja, gospodin Jozo Jezečić. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i svim gledateljicama i gledateljima Federalne televizije. Evo, protekla dva dana u vašem muzeju održana je radionica pod nazivom Pocalica glavu krasi. Pa evo kako je sve prošlo. Pa moram priznati da smo jako zadovoljni radionicama. 30 učenika osnovnih i srednjih škola s područja grada Orašja je prošlo kroz te radionice i pokazali su veliko zanimanje za kulturu i tradiciju ovoga kraja, ali su također pokazali da se među njima krije i jako velik broj talentiranih učenika. Također nas raduje odaziv kako polaznika, tako i reakcija javnosti. Jako smo zadovoljni reakcijom javnosti i polaznika koji su tražili da što prije ponovimo ove radionice. Međunarodni je dan muzeja. Što ste za danas pripremili posjetiteljima? Pa i ove radionice su bile u sklopu obilježavanja Međunarodnog dana muzeja. Za danas smo planirali napraviti krunu tih radionica, izložiti radove vani u dvorištu i još neke druge aktivnosti, ali zbog loših vremenskih uvjeta morali smo odustati od toga, ali smo ipak evo pružili mogućnost našim sugrađanima, ali i građanima Bosne i Hercegovine koji se nađu u blizini, da posjete naš stalni postav u muzeju. Tako muzej će danas raditi do 20 sati i svi oni koji zbog svojih radnih obveza ne mogu u radnim danima posjetiti muzej, danas evo imaju priliku i mogućnost to učiniti. Teško reći što muzej sve posjeduje, ali evo možete li nekako izdvojiti što je to, na koje stvari muzej posebno ponosan? Pa sama posebnost ovog muzeja jest što je to jedini muzej u Županiji Posavskoj. Nalazi se u starom samostanu koji je zajedno s crkvom na listi nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine. Čuva brojno kulturno, povijesno i umjetničko blago Posavine. Ono što mi posebno ističemo jesu fibule, odnosno kopče za odjeću. Imamo ih različitih oblika i vrsta i iz različitih povijesnih razdoblja. Također treba spomenuti da muzeju pripada i knjižnica Franjevačkog samostana u Tolisi. Ona je jako bogata, vrijedna, a još vrijednijom je i ljepšom čini i činjenica da su sve knjige posložene u police od abonosa. I također muzej posjeduje, odnosno pod muzejem je i arhiv Franjevačkog samostana u Tolisi koji čuva brojne dokumente povijesne i pismenu ostavštinu Franjevaca ovoga područja, tako da posjetitelji stvarno imaju što i vidjeti i čuti o kulturi i tradiciji ovoga kraja. Koliko ste zadovoljni posjećenošću? Odakle sve ljudi dolaze? Pretpostavljam da i školski učenici ovudam često prolaze. Da, iako smo otvoreni službeno tek krajem prošle godine, iako smo zadovoljni brojem posjetitelja, s tim da vjerujemo da može i hoće biti bolje. Velik broj posjetitelja su prvenstveno stanovnici Županije Posavske, ali sve veći broj posjetitelja dolazi iz drugih krajeva i gradova Bosne i Hercegovine, ali i Republike Hrvatske i Srbije. Čak smo imali posjete koje su, jedna gošća nam je bila iz Meksika, jedan gospodin je bio iz Irana. A što se tiče školske djece, već su pojedine škole organizirano došle i posjetile muzej, a druge škole s područja grada Orašja su najavile svoj dolazak, tako da vjerujemo da će broj posjetitelja u budućnosti biti sve veći. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa Federalne televizije. Hvala vam. Evo, toliko za sada. Ja moram reći kako ćemo iz ovog mjesta donositi mnoštvo zanimljivih priča, jer od 27. svibnja kreću Dani Tolise 2023. Do tada srdačan pozdrav iz Tolise. Matijas, hvala tebi i tvom gostu.